Zanimljivo je kako svakog dana u medijima izlaze nove informacije koje pokazuju koliko su gospoda iz vlade, cijenjeni HDZ-ovci, zadnjih nekoliko dana lagali. Više se neću skrivati iza formulacije govorili neistinu, sada ću potpuno jasno i glasno reći lagali kako bi sakrili korupciju, nepotizam, klijentelizam, pogodovanje svojim rođacima koji ovih dana izlaze na vidjelo u količini koja se ne pamti još od vremena Ive Sanadera. Ovo što se događa u Hrvatskoj nije normalno. Postali smo zarobljena država, postali smo zarobljeno društvo. Sa ovakvim načinom upravljanja državom, gdje se predsjednik vlade brine o zapošljavanju pripravnika lovstva, a ne o stvarnim problemima koji more hrvatske građane, ovo društvo naprijed naprosto ne može. I ja ću to reći. Pa koliko god puta me on zbog toga prozvao, stavljao mi svašta u usta ili na teret, ovo se mora reći. To je naša obveza i ova se priča mora ispitati do kraja. Jer kao i u slučaju Platka, gdje je zbog medijske intervencije, zbog toga što se o toj priči govorilo, došlo do toga da je Državno odvjetništvo zatražilo dodatne izvide, tako ćemo i u slučaju SMS afere, doći do istine samo zato što o problemu ne šutimo. Premijer u stvari za sve proziva oporbu, kaže kako ona skreće pozornost sa upada izjava Zorana Milanovića. Te se vam u stvari čini da Zoran Milanović je u HDZ-u? Na svojoj koži sam osjetio da je sve tema, pa ću vam onda na taj način i odgovoriti. Nema zabranjene teme, o svemu ćemo govoriti. Ako želimo pričati o Zoranu Milanoviću, pričat ćemo o Zoranu Milanoviću do mile volje. Ali to nas neće spriječiti da govorimo o ovome što se događalo. Za sada u Hrvatskoj šumi, ali tko nam jamči da ista takva procedura, ista takva politika, isti takav način postupanja nije bio i drugdje. U krajnjoj liniji u INI je HDZ-ovac na račun Plenkovićevog prijatelja isplatio puste milijone. Dakle, imamo INU, imamo Hrvatske šume, vjerojatno, nažalost, vjerojatno se ovo događalo i drugdje, samo ti mobiteli još nisu uzeti u obradu, ispričavam se. Znači, očekujete da bi možda mogla biti još slična situacija? Ako određene državne institucije počnu raditi svoj posao, vjerojatno da. Oporba će upirati jače. SDP-ovci dolaze. Osim ako nisu objektivno spriječeni zdravstvenim zahvatom ili nečim sličnim. U što doista nemam namjeru ulaziti jer to je, složit ćemo se, opravdan razlog. Ali SDP-ovci dolaze. Za druge pitajte njih. I mislim da vam moraju na to pitanje odgovoriti. Ali ovo nije stvar... Ali ovo nije stvar glasanja niti kapitalizacije. Imamo vladajuću većinu i imamo oporbu. Vladajuća većina je odlučila biti uz Plenkovića što god. Čuli smo jednog zastupnika kako je sve ovo pokušao relativizirati. Oni su nama objasnili, nama je to sve logično. Pa da, malo je nezgodno, ali žele ostati u svojim foteljama. Vladajuća većina može puknuti samo ako jedna od tih stranaka odluči da im je javni interes ispred njihovog osobnog. A na meni i na drugima iz opozicije je da ovome govorimo. Ne da ovome šutimo. Da ovome govorimo, da na problem ukazujemo i da ga pokušamo iščistiti do kraja. Jedan od načina kako ćemo to učiniti je pozivanje državne odvjetnice u Sabor. Opet, to kontinuirano dolazi samo onda kada oporba zatraži. Pa mi imamo istu situaciju i sa predsjednikom Vrhovnog suda. Ni tu ne raspravljamo osim ako oporba to ne zatraži. Dakle, vladajuće za to ili boli briga, što je grozno s obzirom da nam pravosuđe nije baš bajno, ili žele nešto skriti. Sami procijenite što je, a najvjerovatnije je kombinacija i jednoga i drugoga. E pa u slučaju glavne državne odvjetnice, ona će sljedeći tjedan doći na vrući stolac i, boga mi, odgovarat će na brojna pitanja. Na brojna.
I pitanje je da li će i sjednica odbora, i antikorupcijsko vijeće, i plenarna sjednica biti dovoljna da razgovaramo o svemu onome što u toj instituciji ne štima. U instituciji koja je nekad radila dobro svoj posao, a onda je, nakon što je u tajnosti na njeno čelo došla Zlata Hrvoj Šipek, koju premijer zove da bi joj iznio svoja mišljenja o postupanjima DORH-a kada on to smatra shodnim, sve krenulo pravo. Srećom pa imamo barem Ured Europskog javnog tužitelja gdje ipak ne može dignuti telefon i ponašati se na način kako je navikao. Kako se kažu da će se dobro pripremiti za tu raspravu sa državnom odvjetnicom i kažu da će mnogi SDP-ovci napustiti Sabor i će biti nevoljno slušati ono što su radili isto... Sve na stolu. Sve na stolu svakom. Sve na stolu. Došlo je vrijeme raščišavanja. Ako je potrebno, sve na stolu. Ako je neko kršio zakon, bez obzira na stranačku iskaznicu, hoću da državno odvjetništvo to istražuje. Radilo se o meni ili nekom drugom. Sve na stolu. Ako koalicijski partneri su kao armirani betont uz HDZ, ako su SMS poruka, fera SMS poruka ne tema, ako je zakon o pomorskom dobru dobar, iako im vlastiti ministar kaže da je jako manjkav, jesmo li izloženi moralnom zlostavljanju? Nismo izloženi moralnom zlostavljanju, izloženi smo zlostavljanju. U svakom pogledu. Cijelo društvo. Jer, u pravu ste, koalicijski partneri su ko armirani beton jer ih veže interes. SMS poruke, Boga mi, jesu tema. Zakon o pomorskom dobru nije dobar. Nije dobar. A mi ćemo o tome govoriti. I ako treba ovaj mandat izdržati do kraja, nakon toga će građani odlučiti. I bit će toga za mijenjanje i popravljanje. Puno.